Šta ste dobili za poklon jučer? Za poklon? Da. Ja, divni ste. Dobila sam naravno cvijeća i 2 parfema. Pjesmicu. Bukete, ruže, cvijeće uglavnom. Uglavnom ruže uglavnom. Da. Hvala vam mnogo. Ćao. Ruže. I? Ja sam Kranca. Da. Hvala vam. Puno toga. Šta? Cvijeće, kavu. Tako. Svašta, pošto sam teta u vrtić, svašta sam dobila. Cvijeće. Da. Hvala vam puno. Ja sam Kranfil, dezodorans, šolju. Dobro, a ti? Ja sam ruža. Da. Dobila sam cvijeće. Od koga? Od mog. Cvijeće. Ćao. Ćao. Šta si dobila za poklon jučer? Ruž. Da. Hvala. Ništa, nikome se sjetio. Strašno. Dobila sam samo ružu i čokoladu. Cvijeće bombonjere. Moja mama pije tu trenutno. Ja sam dobila jednu ružu. Ružu i tako nešto minimalno. Dobro, hvala. Zašto baš sad? Prijatno. Hvala. A Pandorin 30 buket. A ti? Ružu i čokoladu. Puno cvijeće i časti kvalje. Dobila sam parfeme, cvijeće, svašta nešto. Hvala ti puno. Sretan nas ima. Hvala također, čao. Biciklo. Cvijeće. Pozdrav za mamu. Bravo, bravo.